završili natječaj za još jednu pročelnicu. Na kraju je ispalo pročelnicu gradskog kontrolnog ureda koji služi za interne kontrole i revizije u gradu Zagrebu. Znači, imenovali smo nakon javnog natječaja Veru Marelju, koja je inače revizorica, koja ima puno zapravo iskustva u revizijama i kontrolama u javnom sektoru, više od 20 godina takvog iskustva, izabrana na javnom natječaju i uskoro će stupiti na snagu kao još jedna pročelnica koja je izabrana na javnom natječaju. Time se više i više popunjavamo taj tim. Znate da su u tijeku isto tako i natječaj za pročelnike Gradskog ureda za obrazovanje i sport i mlade, isto tako i Gradskog ureda za kulturu, međugradsku suradnju i civilno društvo, tako da i tu uskoro očekujem da ćemo reći koji su zabrani pročelnici i pročelnice.